evo, mislim da je to jedna od boljih godina Ivanić gradskog sporta. Mnoge momčadi kolektivne su u vrhu tablica na vodećim mjestima. Imamo državne prvake u ženskom rukometu, u muškom rukometu. U ženskom rukometu imamo jedno 3. mjesto na državnom prvenstvu. Seniorske ekipe i ženskog i muškog rukometnog kluba su u vrhu svojih liga. Muški seniori su prošle godine bili prvi u drugoj ligi, ušli u drugu ligu i sada se stvarno nadamo da će i iz prve lige ući u Premier ligu. Isto to želimo i djevojkama koje su na dobrom putu. To prati i ulaganje u infrastrukturu i dobili smo 1.200.000 eura za radove na ovoj dvorani. Sportska dvorana će dobiti klimatizaciju. Na sportskom parku Zelenjak ide nova atletska staza. Radit će se također i rasvjeta stadiona, odnosno glavnog terena. A i koliko imam informacije, osnovan je i novi klub u Ivanić gradu, atletski klub Ivanić. Znači, ulaganje u sport su ogromna i drago mi je da se to vraća upravo kroz uspjeh sportskih društava. A najvažnije je da su to sve uključeni naši mladi i da je to, rekao bih, sigurna, zdrava i dobra budućnost za mladost našega grada. Mislim, naravno sretna sam nakon svih ovih godina, ove godine 20. Lijepo je primiti tako priznanje. To nije samo moja nagrada, to je cijela ekipa naravno zaslužuje to, bez njih to nema. Ovu godinu se nadamo istom, borit ćemo se, pa ćemo vidjeti šta će biti do kraja.